52 godine radim u komunikacijskoj industriji. Agencije su u strahu da ne izgube klijenta. Klijenti su u strahu da ne naprave neku grešku i da ne izgube dobar posao. Da sreća prati hrabre. To je bila jedna velika senzacija u Jugoslaviji koja nije navikla na te projekte u to doba. To je bio potez, nikad neću zaboraviti. Ja bih se posvetio ljudima koji su uvijek pronašli način da takve probleme riješe. Ja bih volio da moji unuci danas mogu da kažem, vidite kako ti je dida bio ovdje najbolji. I nastavit ću ovo da radim dok god budem živ. Ja sam Ekrem Dupanović iz Sarajeva, a ovo je moj skill box.